Marjanović, glavnom glumicom filma U zemlji krvi i meda, filmska Ajla. Dobro večer, Zana. Dobro večer. Jako si lijepo odjevena, to sam odmah primijetila kad sam te vidjela. Koga nosiš? Nevjerovatno, isto sam pomisla kad sam tebe ugledala. Mora da je Aleksandar Dojčinović. Mora da je. Sa svima sam razgovarala ranije, jako puno emocija bilo je u Sarajevu prije nekoliko dana, evo točno Valentinovo, večeras u Zagrebu, jako puno ljudi, došlo je pozdraviti i Anđelinu i naravno vas ostale ovdje iz filma. Lijepo nam je ovdje u Arena centru, jel' tako? Kako da ne, nisam očekivala da će biti takav entuzijazam i takva jedna dobrodošlica, jako se lijepo osjećam. Što misliš, kako će publika večeras, evo 900 sretnika koji će pogledati film među prvima u Hrvatskoj, kako će doživjeti film, kako će ga prihvatiti? Sudeći po dosadašnjim reakcijama, recimo da vjerovatno neće biti ovako glasni i entuzijastični, ali obećavam da će ponijeti nešto kući. Ponijeće ideju, ponijeće poruku koja je vrlo snažna i koja je vrlo dirljiva i vrlo važna. Kako je bilo surađivati sa Anđelinom kao šeficom na setu? Ona se čini tako nježna i krhka. Kakva je bila na setu? Kao san. Kao san. Čitala sam neki tvoj intervju da si rekla da ćeš kad sve ovo završi njenu sliku uramiti iznad kreveta. Pa to je bila u stvari moja šala koju mogu ovdje da ti lijepo ispričam, jer ja kao tinejdžer nisam nikad rezala plakate, postere nekih boy bendova i vješala ih sebi na zid. Ali kako sam upoznala Anđelinu Jolie u punom smislu te riječi, kako smo radile zajedno, zaista je takva inspiracija i takav uzor da razmišljam o tome da uokvirim jednu njenu sličicu čisto na sto sebe da podsjetim. Ako nekad mislim da mi je teško ili da puno radim, da uvijek mogu bolje i uvijek mogu više. Ti si jako mlada, imaš 27 godina i radila si evo s Anđelinom na ovako jednom velikom zahtjevnom projektu. Sad ti je ljestvica jako visoko. Što je sljedeće? Sada sljedeće i najvažnije je da dobro razmislim o tom svom sljedećem izboru. I ima par projekata o kojima razgovaramo, ima jako lijepih projekata, ali ne bih ništa rekla da se ne urekne. Nećemo ništa onda ureći, pogotovo ne ovo večeras, uvjerena sam da će nam svima biti jako lijepo. Vidjet ćemo se Zana nešto kasnije unutra u dvorani, prije same projekcije u 19 sati. Hvala ti puno što si porazgovarala s vama, s nama i vidimo se nešto kasnije. Uživaj.